Postoje određena područja na planeti koja su poput magneta za misteriozne nestanke koji prkose našem razumevanju nauke i prirode. Decenijama su ova žarišta neobjašnjivih aktivnosti plenila našu maštu i potpirivala priče o vladinim zaverama i susretima sa NLO-ima. Na Aljasci je ogromna netaknuta divljina rasprostranjenih šuma, ledenih planinskih vrhova i puste tundre, poznata kao Aljaski trougao, u središtu više od 20.000 nestanaka od 1988. godine. Šta se događa u ovoj zabačenoj, neistraženoj divljini koja uzrokuje da tako mnogo ljudi nestane bez traga? Postoji li naučno objašnjenje zašto je toliko mnogo ljudi nestalo ili se događa nešto zlokobnije? Aljaski trougao, regija na severozapadu Aljaske, ima više nerešenih slučajeva nestalih nego bilo gde drugde u svetu. Preko 20.000 ljudi je nestalo samo u proteklih 50 godina. Ko ili šta stoji iza ovih slučajeva nije poznato. Neki veruju da je to delo lokalnih grabežljivaca ili jednostavno krševitog opasnog terena, ali legende uspevaju na Aljasci, a zloslutna istorija nestanka u tom području dovela je do poređenja sa Bermudskim trouglom. Aljaski trougao, koji se ponekad naziva i Aljaski-Bermudski trougao, mesto je u netaknutoj divljini pogranične države gdje je misterija nestanka ljudi prisutna već nekoliko decenija. Granice Aljaskog trougla povezuju Anchorage i Juneau na jugu i Barou na krajnjem severu države. Kao i veći deo države, ogromno prostranstvo u trouglu sadrži neke od najgrubljih nemilosrdnih divljina u Severnoj Americi. Šume, krševiti planinski vrhovi, jezera i veliki delovi prividnog ništavila. Usred ove dramatične pozadine nije iznenađujuće što ljudi nestaju. Ono što iznenađuje jeste ogroman broj ljudi koji nestaje. Kada se tome doda činjenica da mnogi nestaju bez ikakvih dokaza, a tela, živa ili mrtva, retko se pronađu, tada ova oblast dobija medijsku pažnju. Interesovanje za Aljaski trougao započelo je 1972. godine kada je mali privatni avion na izgled nestao u vazduhu negde između Džunoa i Enkoriđa. Usledila je jedna od najvećih ikada sprovedenih tragajućih i spasilačkih misija u zemlji. Više od mjesec dana, 50 civilnih aviona i 40 vojnih brodova pretraživalo je oblast od 32.000 kvadratnih kilometara. Nisu pronašli ni jedan trag. S obzirom na ogromnu veličinu trougla, teško je razumeti sve njegove misterije u takvom prostranom i negostoljubivom pejzažu. Više od 20.000 duša, uključujući putnike u avionu i planinare, lokalno stanovništvo i turiste, nestalo je unutar Aljaskog trougla od 1988. godine. Stopa na 1000 ljudi više je nego dvostruko veća od nacionalnog proseka nestalih, a stopa osoba koje ostaju nestale daleko je veća. Gotovo otkad postoje avioni koji lete iznad Atlantskog okeana, postoje teorije o prirodi Bermudskog trougla. Manje više se isto kaže za Aljaski trougao. Ljubitelji misterije napravili su pretpostavke od neobično teškog vazduha i bizarnih vremenskih obrazaca do umešanosti vanzemaljaca, pa sve do čudnih energetskih polja. Mnogi su iznosili slične teorije za nestanke unutar Aljaskog trougla. Naučnici ipak kažu da je najverovatnije objašnjenje geografija. Masivni glečeri u državi obiluju džinovskim rupama, skrivenim pećinama i pukotinama veličina zgrada, što sve pruža savršena pokopališta oborenih aviona. Jednom kada avion padne ili kada se planinar nasuče, brze celogodišnje snežne kiše lako mogu sahraniti bilo koji trag osobe ili čak aviona. Barem je to ono u šta bi naučna zajednica želela da verujemo. U bilo kojoj datoj godini na Aljasci nestane između 200 i 2000 ljudi koji više nikada neće biti viđeni. Vlasti sprovode stotine spasilačkih misija, a najčešće se vraćaju bez pronalaska nestale osobe ili bilo kakvih dokaza. Postoje mnogi koji podržavaju ideju o energetskim vrtlozima unutar trougla. Smatra se da su energetski vrtlozi uskovitlani centri energije koncentrisani na određenim mestima na kojima je energija najintenzivnija. Smatra se da utiče na ljude na različite fizičke, mentalne i emocionalne načine. Vrtlog je masa energije koja se kreće rotacijskim ili vrtložnim pokretima, uzrokujući depresiju ili vakuum u centru. Ovi moćni vrtlozi manifestuju se u vidu električne, magnetne ili elektromagnetne sile, izjavila je Paige Bryant u svojoj knjizi Vodič kroz živu planetu Zemlju. Elektronska očitavanja na Aljasci otkrila su velike koncentracije magnetnih anomalija od kojih su neke poremetile kompase. Pored toga, neki radnici su tokom potrage i spasavanja prijavili audio halucinacije, dezorijentaciju i nesvesticu. Nejasno je da li vrtlozi zaista postoje jer su mnogi skeptični kada je ova teorija u pitanju. Uprkos upozorenjima vlasti u vezi sa vremenom, divljinom i uslovima okoline, stotine turista posećuju Aljasku da vide netaknutu zemlju od kojih mnogi nisu spremni za prirodne elemente. Neki od ovih ljudi verovatno su se izgubili usred ničega, što je rezultiralo brojnim operacijama traganja i spasavanja koje su se izvodile svake godine. To međutim ne objašnjava zašto u Aljaskom trouglu ima više nestanaka nego bilo gde drugde u državi. Bez obzira da li su misteriozni nestanci Aljaskog trougla rezultat prirodnih opasnosti, čudnih energetskih vrtloga ili drevnih zlih duhova, oni su sigurno alarmantni. Ako pitate domorodačko pleme Lingit, oni krive zlo stvorenje zvano kuštaka. Legenda kaže da ovo biće imitira dečiji plač ili ženski bespomoćni krik. Zatim žrtve mami na obližnju reku i kida ih na komade ili pretvara u drugu kuštaku. Pojedini teoretičari smatraju da ova geografska oblast leži na ekstremnim elektromagnetnim strujama poput Bermudskog trougla, ali i Stonehengea, egipatskih piramida ili Uskršnjeg ostrva. Ne treba zaboraviti da je teorija o NLO otmicama veoma zastupljena, ali jednostavno ne postoje dokazi za tako nešto. Lokalno stanovništvo širom Aljaske je u više navrata prijavljivalo čudna svetla na nebu, u šumi, a u nekim situacijama su zabeleženi padovi tih letelica. Sve je do danas ostalo u domenu teorije. Širom sveta postoje određene lokacije koje su poput magneta za misterije. Iz nekog razloga ljudi koji ih posete jednostavno nestanu bez traga, ali nastavit ćemo da istražujemo oblast u kojoj se već decenijama dešavaju krajnje čudni i neobjašnjivi događaji. Ukoliko želite da obradimo temu po vašem izboru, predložite nam je u komentarima. Hvala vam na pažnji.